Vraćaju se polako Laste kući, vratila se i dva naša groma na privremenom radu u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, Tomislav Nujić i Marin Vegar. Dečki, dobro večer, dođite malo bliže. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. S kim ćemo početi, s lijeve ili s desne? S višim? S višim, naravno. S višim. Mara, bilo je zanimljivo, ali pretpostavljam i dosta naporno sa reprezentacijom. Pa da, je sigurno. Odmah prvi dan imali smo utakmicu i trening, tako je bilo iduća 3 dana s Makedoncima. Onda smo išli za Beograd, tamo smo igrali još 2 utakmice sa Saudijskom Arabijom. Onda smo vratili se u Sarajevo, još smo malo trenirali na Ilidži i to je to. Mislim, uhvatili smo i 2 dana slobodno za nastavak pripreme u klubu. Čak 2 dana. Nuja, utakmice protiv Makedonaca i Saudijaca, u neku ruku ste vas dvojica i bili u prvom planu. Pa sigurno da izbornik računa dosta na nas i vraća nam to s velikom minutažom. Na nama je naravno da to opravdamo s dobrim igrama i nadamo se da će u buduće biti tako. Odlično. Neko novi je bio na pripremama u odnosu na onu posljednju akciju, one kvalifikacijske utakmice koje ste imali? Pa sve je više manje ista ekipa, osim što su bacili još nekih par mladih da ih provjere još, koji su sigurno zalog za neku budućnost. Sigurno ima potencijala u ekipi i ništa, na nama je da radimo i da se predstavimo u što boljem svjetlu. Marine, lijepo si rekao, 2 dana ste imali slobodno i vratili se na pripreme rukometnog kluba Nexe. Tako je, sada smo tu, ovdje vidimo da sve ide već u punom parom. Ni ovdje nema nikog novog. Nema nikoga novoga, vidimo da se radi dobro, svaki dan po 2 puta, sutra već utakmica, nova prijateljska, tako da tu smo i glavom i tijelom. Dobro, kratki pogled prema sutra, utakmica priprema protiv Metaloplastike ovdje u 18 sati. Pa da, sigurno će biti dobra utakmica. Metaplastika je dobar klub i s tradicijom i dobra su momčad. Mislim da je to još jedna prilika za uigravanje i naravno da pozivam sve navijače da dođe pogledati kako smo trenutno u stanju. Odlično, Nuja, tvoj pogled prema ostatku pripremama s klubom, sutra Metaloplastika, petak subota Seged, nakon toga turnir u Poreču i onda ponovno u Skoplje. Da, ponovo u Skoplje, na dug put. Pa ništa, sigurno da su to jake sve provjere. Iako to nije rezultat u prvom planu sad u ovim prijateljskim utakmicama, na nama je da se što bolje pripremimo i uigramo za tu Seha ligu i to Skoplje kao prvu utakmicu. A ništa, vidit ćemo kako će trener raspodijeliti minutažu, kroz ovo na nama je da radimo te zacrtane ciljeve koje on od nas traži i ništa, idemo 100% i što bolje se pripremiti za Seha ligu i naravno Hrvatsko prvenstvo i kupu što slijedi poslije toga. Odlično, dečki, hvala lijepa. Sutra, dakle, odnosno utorak, 18 sati, Nexe Metaloplastika, pripremna utakmica ovdje u našoj športskoj dvorani.